Kod suđenja potpičana Sandi Soldanić. Ne treba ni spominjati, u poluvremenu utakmice opet vjerni darovatelji, potom bonovi, 5 nagrada i potom Radisson Blu, glavna nagrada na Lutri u poluvremenu utakmice.
21. Minuta susreta, prvi gostujući prekršaj. Minuta susreta, prvi domaćin ulivenoj prekršaj, javna opomena, igra sa broj 33, Ante Silić.
11. minúta sústreta, drugi aktuálny prekršaj, to cieľa Biberon, javná opomena, igra sa broj 14, Milan Družianič. Minutu odmora zatražili su gosti Malodogovorni klub Novo vrijeme.
minuta odmora zatražena od klupa i defektor cilja Bivero. Sve je napravio Ante Kovačević, a gol je postigao Ante Silić. Prvo polovrijeme Tortina Bivero, novo vrijeme, 2:0 su bili Marinović i Silić. A sada pripremite vaše kupone, evo stiže Cvitko sa kuponima pa ćemo izvlačiti nagrade, poklon, dan firme, novi izbor DOO, proizvodi Deutsche Color, proizvodi sve za izradu fasada, unutarnje i vanjske boje, 200 € svaki bon. Također i glavna nagrada je hotel Radisson Blu, daje dnevnu kartu za dvoje za spa sadržaj.
Kovačevića, gol je postigao Ante Sić, je napravio Ante Kovačevića, gol je postigao.
Prvi domaći prekršaj, nastavku su uzadane. Jedan akumulirani prekršaj za novo vrijeme. 31. minuta susreta.
Pogodak za goste igra sa broj 7, Gabriel Lasić.
Minutu odmora zatražili su gosti, a treći pogodak je postigao igrač sa brojem 11 Ante Kovačević. Drugi akumulirani prekršaj gosti, 37. minuta je susreta.
Igrat će se posljednja minuta susreta. Evo igrača susreta Dario Marinović, njegov drugi povrat. Čestitke, veljamo veliki aplauz jedan za jednu i drugu ekipu na ovom borbenošu, naravno Torcini za pobjedu, idemo dalje u istom ritmu Torcina, Bimeron živi vječno. Kovačević i Silić, Marinović 2 pogotka za poražene, Gabriel Lasić. Zahvaljujemo se na posjeti, zdravi, veseli bili, lako noći i prijatno. Povedak za goste, igra sa broj 7, Gabriel. Igrat će se posljednja minuta susreta. Dario Marinović, njegov drugi mača susreta, Dario Marinović.